Možemo reći da je ta turopoljska svinja bila stoljećima važna za egzistenciju lokalnog stanovništva, koje je onda i bilo poznato kao vrsni svinjogojci. Želimo omogućiti da ove svinje zapravo udomimo kod drugih potencijalnih uzgajivača i da se na taj način širi populacija. Lijepo naša Turopolja, gdje su ljudi dobre volje. Ima vina i šenice i prelijepe djevojčice. Živjeli. Živjeli.